Žadina od života, Bog je jutro su brat svi. Stavija ga na sred neba, da ga čuje cijeli svijet. U većini slučajeva nekako se godina rezimira u 12. mjesec, međutim ja vjerujem da mogu već sad reći da iza Saše Jakelića jedna uspješna glazbena godina. Evo već treći spot, jako puno pjesama u ovoj 2017. Je, evo, imam suradnju sa diskografskom kućom Menart i krenilo je ove godine sa pismom da se bar u kišu pretvorim. I ja sam Rijeka, drugi singl i evo sad treći singl sa spotom i tako. Partije tenor bili. Ajmo čuti nešto onda o pjesmi. To je jedna pisma, evo, samo recimo, kako je to već izašlo, singl u opisu singla, to je jedna pisma o svakom umjetničkom biću ovog podneblja koje biva nesvaćeno za života i onda u smrti partija tenor bili, bije duša čovjeka i tako. Jedna klasična Cervantovska priča. Mora biti da je taj dan padala kiša, nije bilo ovako lipo vrijeme kao danas kad si imao inspiraciju za takvu biti jednu tužnu pjesmu. Supruga je napisala tekst, Katarina, kao i za inače ove većinu mojih pjesama i za ova tri singla. Ne znam kakva je inspiracija bila, uglavnom radi sa jednim tenorom i umjetnikom cijeli život, jednim dijelom dalo se naslutila sva inspiracija, ali eto nisam partija, hvala ti Bože još. Ali uglavnom prošao se ja, ajmo reći, svoj križ, prolazim ga, svi umjetnici prolaze to, tako da kogod je iskreno radi svoj posao, bilo slikar, kipar, umjetnik bilo kakve vrste, teško je pogotovo u našem dalmatinskom podneblju uspjeti, kako se kaže, kad si uspio u Splitu, onda si uspija svugdje. I onda na neki način, eto, personifikacija tenora, samo me na kraju, ja utjeljovljujem to, dakle, u pjesmi sam autor i glazbe i aranžmana, ali eto, pjevam samo jedan komadić pri kraju, ajmo reći, duh toga tenora ili tako, a inače suradnja je sa vokalistima Salone, koje ja inače jako cijenim. Kako je uopće došlo do suradnje sa vokalistima Salone? A spontano, kao i većina stvari koje ja radim, ne planiram i postoji nekakav naravno okvirni plan, ali te neke stvari se baš dogode spontano, tako da ova pisma je tražila recimo svoga izvođača, svoj pravi vokalni ansambl Klapu ili ja sam gostovao na Kripama skupa sa vokalistima Salone za Dan žena ove godine Klapi Kambi i onda eto, hoćete otpiva nešto s menom i tako, svidila se njima pisma i prepoznali su se u tome, a eto, ja inače cijenim njih odavno i same vokaliste Salone i njihovog tenora Špira Jurića, velikog klapskog tenora, tako da i čast je bila pivati, odraditi jednu takvu pismu, mislim da su oni baš za to. Poznato je da ti i supruga surađujete, da zajedno stvarate i glazbu i stihove i aranžmane, međutim u ovoj pjesmi sudjeluje još jedan član obitelji. Je, sudjeluje još jedan član obitelji, Nino, sin, on je jako talentiran i ima ambicija i za glumu i za gitaru, on eto, svira je, glumija je u spotu, ali interesantno da on svira na pismi, svira je akustičnu gitaru, ona intro akustične gitare kroz cijelu pjesmu i na neki način je njegova inicijativa i bila, jer njemu je ta pisma jako draga bila, glazbeno, njegova inicijativa bila, tata moraš tu pismu iza, ta pisma baš dobra je tako, i onda eto, a bil ti svira na njoj, i onda je osvirat sve te gitare, donija neki svoj štih, ta intro je ta tan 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 tan, to je recimo njegov dio, pečat obol tome, i mislim da je dobro odradija priču u tome, eto, ja i on glumimo neku personifikaciju oca, sina, šta jesmo, tako da interesantna priča, eto, sve skupa i spot i koji rade sina Jakelić, koji je ujedno i brat i tako, eto, nekako smo svi skupa napravili neku zajedničku zaokruženu priču. A onda moram pitati, gdje je čer u cijeloj priči? A čer još uvijek ide samo u školu, ona ima jako talenta,
za likovnu umjetnost i ima jedan jaki glas koji, ja mislim, samo čeka kad će počet cipat po opernim pozornicama. Planovi za budućnost, šta je sljedeće? Do kraja godine ima još 3 mjeseca, hoćemo čuti još neku novu pjesmu? Za sada, evo, planiramo možda još do kraja godine izdati jedan singl ili početkom sljedeće godine. Radi se dosta demo pisama novih i ništa na silu, ništa neka hiperprodukcija, polako i sigurno i sa velikim guštom, tako uglavnom tako funkcionira. Jadina od života, Bog je jutro subrat svi. Stavija ga na svid neba, da ga čuje cijeli svit. O njemu su priče tkali, gdje mu piži svaki dan. Svi su znali život njegov, ma bolje nego i on sam. Pričali su šoto kuco, a daleko se čuja glas. Da je nagal, da je težak, da je život topla kad. Patija je tenor bili, suje dušu pismi da. Zadnji put je rano jutros, prije tica zapiva. Patija je tenor bili, zauvijek na niša čar, a za tlaču da je bija duša od čovjeka. Četkani, gdje mu piži svaki dan. Svi su znali život njegov, a bolje nego i on sam. Pričali su šoto kuco, da mu jednom puka glas. Da mu više nije piva, ispolovi oblaka. Je dušu pismina, zadnji put je rano jutros, prije tica zapiva. Partija je tenor bili, zauvijek na nišača, a za tlaču da je pija duša od čovjeka. Partija je tenor bili, svoje dušu pismi da. Zadnji put